koaliciji? Dakle, unatoč ovim anketama plaćenika Agana Begića, koji radi za RTL i HRT, koji konstantno ruši most prije prošlih izbora, davao nam je 4%, dakle dobili smo gotovo dvostruko više. Prema tim anketama Nino Raspudić nije uopće ulazio u Sabor, mi smo dobili skoro dva mandata u toj izbornoj jedinici. Dakle, unatoč tim anketama, ja sam uvjeren da će most igrati najvažniju ulogu na ovim predstojećim parlamentarnim izborima. Mislim da ljudi prepoznaju i našu borbu protiv korupcije, da prepoznaju našu borbu za slobodu koju smo pokazali za vrijeme referenduma o COVID potvrdama, ali i činjenicu da smo jedina politička opcija koja nudi jasna rješenja kako zaštititi sigurnost hrvatskih građana usred ove krize sa ilegalnim migrantima. Tako da možeš imati svog kandidata za premijera. Na ove izbore ne izlazimo kao do sad, idemo sudjelovati, pa ako bude rezultat takav, ako se poklope stvari, pa mi budemo presudni, onda ćemo nešto odlučivati. Ne, na ove izbore Most izlazi pobijediti i ja mislim da će se mnogi iznenaditi s rezultatom Mosta na predstojećim parlamentarnim izborima.